Lijep pozdrav svima. Evo prvo da izrazim oduševljenje i da mi je velika čast da sam ambasador prodavaonica vinila, odnosno ploča, odnosno LP-a, kako god ko želi. I moram vam naglasiti, 21. travnja je dan prodavaonica ploča. Svratite u najbliži dućan CD-a i ploča i iznenadit ćete se, i to ugodno. 21. travnja u Zagrebu, Osijeku, Splitu i Rijeci. Navratite. Još jedno ekskluzivno, ekskluzivna vijest, a to je da i moja ploča će izaći u limitiranom izdanju od 100 komada na vinilu, novi album Kao u snu. Pozdrav svima, čao.